Prije svega želim se zahvaliti gradu Osiguranju i predsjedniku uprave gospodinu Hodžiću koji je danas u posjeti općini Konjica, a naravno posebno se zahvaljujem na donaciji koju je upriličio kao društveno odgovorna firma vatrogasnoj službi, jer Konjic je nažalost prepoznatljiv po mnogo čemu, ali u zadnje vrijeme po požarima koji su aktualni na području općine Konjica. Grajevo osiguranje kao društveno odgovorna kompanija od samog svog osnivanja 1998. godine nastoji i provodi aktivnosti na građenju partnerskih odnosa sa lokalnim zajednicama. Također preventivno djelujemo na sprječavanje požara i tako dalje. U svakoj lokalnoj zajednici poslušamo savjet civilne zaštite, odnosno vatrogasaca, i nastojimo donirati, odnosno konkretnim donacijama pomoći u preveniranju i u njihovoj svakodnevnoj djelatnosti, odnosno gašenju požara. U ovom slučaju smo donirali vrijednost opreme cirka 5000 maraka, profesionalne puhalice i evo, želimo građanima Konjica da imaju što manje požara i želimo vatrogascima da imaju što manje posla